Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja. Milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati nate i mir ti donese. Tekst iz Pavlove poslanice upućene u mjesto Korint 12. poglavlje poznati hvalospjev ljubavi. Možemo reći da je to najpoznatiji tekst kršćanstva. Bole ga i oni koji nisu, možemo reći, u crkvi ili su pripadnici neke druge vjere ili što već bili. Možemo reći da svijet doživlja ovaj tekst kao nešto svoje, Pavao ga je napisao zajednici, maloj zajednici Korinčana, sastavljenih uglavnom od siromašnih ljudi. Korint je u to vrijeme lučki grad u kojem je cvjetala prostitucija, u kojem je cvjetala trgovina, u kojem se, se ljudi bogatili i nije dolazilo do onih bogatih slojeva društva, navješta i krista. Njima to nije trebalo, to im je bila ludost. Dolazilo je do ovih siromašnih. Zajednica koju je osnovao, koju je boravio, nakon nekog vremena se našla od, u poteškoćama. Pavao piše o tome, ako uzmete poslanicu ovu, koji je poslao u korint onda možete vidjeti koji problemi muče tu zajednicu tu mladu zajednicu on navodi razdore u zajednici nejedinstvo jedni govore mi smo pavlovi mi smo apolonovi zatim govori o problemu bludnosti kaže općenito se čuje o bludnosti među vama kakve nema ni među poganima zatim kaže o problemu gdje jedan drugoga unutar njegove zajednice svađaju se, pa jedan drugoga vode na sud, na, u, na, u, poganske sudove. Zatim govori o problemu koji je imala korinska zajednica, sastojao se u ne u duhovnim darovima kao takvima, nego upotrebiti duhovnih darova, stvarao se rastje, prazdor, Korinska zajednica je obilovala duhovnim darovima, karizmama, ali je nešto bitno nedostajalo. Nešto se bitno izgubilo. I onda on kao vrhunac toga svoga teksta piše ovo 12. poglavlje Evo vam puta koji ste zapostavili. Evo vam puta koji ste zaboravili. Evo vam lijek za vaše razdore, za vašu bludnost, za vaše svađe, za vaše razdore zbog duhovnih darova koji vam ništa ne koriste jer nema ovoga. Evo vam lijek. I mi vidimo koliko je ta korinska zajednica i poruka Pavlova za nas važna. Koliko je aktualna, koliko se tiče nas. Ko hoćemo, koliko se tiče čitavoga svijeta. U svijetu su svi ti problemi koje smo nabrojali u Korinskoj zajednici i među nama su katolicima razjedinjenosti, razdori, borbe, spletkarenja, srđbe, podjele, sve što ne odgovara naličiju, što nije pravo lice Kristove zaručnice crkve. Crkva i danas obiluje duhovnim darovima, karizmama, to me nikada nije falilo, ali čini se kao da nedostaje, odnosno pojedinci u crkvi, kao da nedostaje ovoga, što Pavao govori, ništa se nije dublje promijenilo. Onda osjećamo, vidimo koliko je ono najosnovnije, ono najvažnije, ono što Pavao nudi kao lijek potrebno nama, potrebno crkvi. Jedna će važna svetica modernog vijeka, sveta mala Terezija, reći jednu važnu spoznaju u jednom trenutku njenog života kad se pitala, pa što je meni to biti? Koje je to moje poslanje unutar crkve? I onda je ona rekla, moje poslanje unutar crkve, pronašla sam ga, pronašla sam ga nadahnuta na ovome tekstu, na ovom Pavlovom tekstu. I ona je onda, je, uz... zahvatilo je ushit jer je shvatila što joj je biti, što joj je činiti, što joj je biti i što joj je činiti. I rekla je, u srcu crkve ja ću biti ljubav. I onda kaže, crkva ima srce. Ne kaže pojedinac u crkvi ima srce, kaže crkva ima srce. I kaže to srce crkve je ljubav, ono gori od ljubavi. I ja ću u srcu tome crkve koje gori od ljubavi biti ljubav, postati ljubav. I onda je rekla, otkrila sam svoj životni smisao. To je ono što je za nas tekst ovaj, ono što je lijek za bolesno čovečanstvo, za naša ranjena srca i mi negdje dublje to znamo iz biblijskih tekstova, ali i danas poučeni modernim znanostima koje pristupaju, bave se čovjekom, da čovjek jedino i jedino može biti čovjek Možeš se razvijati kao čovjek ako je voljen. Ako je prihvaćen. Ako nije odbačen. Ako se osjeća dobrodošlo. I znamo da je većina poteškoća s kojima se čovjek bori moderne znanosti kažu čak i onih somatskih tjelesnih bolesti da imaju bazu, podlogu u nesređenim lošim, izgubljenim, slomljenim međuljudskim odnosima. I mi se pitamo, imamo s pravom to duboko pitanje, što to kršćanstvo danas nudi modernom čovjeku? Što mu može dati? Što crkva može dati kršćaninu, katoliku, vjerniku, i što mu daje to najvažnije? I što to može darovati dati ovom svijetu? I odgovor je posve jednostavan, biblijski, nov, ali za nas važan. Jednostavan je posve što mu najvrijednije može dati. Ljubav. Ali ljubav koja ima ime, ljubav koja stoji zapisana u poslanici Ivanovoj, u četvrtom poglavlju, Bog je ljubav. To je najveće što crkva, možemo reći pod navodicima, ima. Što crkva daje ljubav Boga. I kad kaže ovdje Isus u evanđelju, oče, ja te poznajem, ti poznaješ mene, ali tebe niko ne može upoznati, tebe koji si ljubav i sina koji je ljubav, ako ti to ne objaviš. I mi vidimo, imamo lijek u crkvi, lijek za naše rane, za naš život, za ovaj svijet, za čovječanstvo je dragi Bog, jer On je ljubav. Kad odemo i vratimo se na ovaj hvalospjev ljubavi, kad Pavao govori o tome da ljubavi ne bih imao, ništa sam, kad bi imao dar prorokovanja, ništa sam, ništa mi ne bi koristilo. Pa kad govori kakva je ta ljubav, mi možemo reći, on govori što treba činiti. Prije svega Pavao govori o tome kakav je Krist, kakav je Bog, odnosno da ta ljubav je on sam. I on u hvalospjevu ljubavi govori o Bogu. I kaže oko prilike, što mi vrijedi imati sva bogatstva svijeta, sve što srce može zamisliti koliko ga može zamisliti i da imam i da to zgrnem sebi i da imam to, a da nemam njega, Boga, ljubav, pisano velikim slovima, ništa sam. Ja nemam sebe bez njega. Ja ne razumijem sebe i svoj život i svoje odnose bez ljubavi, bez Boga, ne mogu imati sebe i ne može se ostvarivati ovo što je mala Terezija duboko shvatila, život moj, bez toga sve propada. Zato Pavao kaže, kad bi imao i znao sve jezike i anđeoske, a ne bi imao ljubavi, što mi to vrijedi? Da ja mogu najbolje govoriti s propovjedaonice, ali da govorim bez ljubavi, što je to simbal koji ječi, odnosno nešto što prolazi, nešto što je čuo si zvuk i bilo, rekao si wow, i super, ali nije ljubav, ne ostaje ništa. Jer samo kaže Pavao na kraju, ljubav ostaje. Ljubav kojom sam ljubio ovom svijetu i kojom sam dao ovom svijetu, ta ljubav Boga koja je istinsko, ako sam istinski primio od njega i njega u svoj život, koje je život ušao u moj život da mogu davati onda da on dalje svijetli iz mene kao ljubav onda svaćam to što sam drugom darovao to ostaje zauvijek sve drugo prolazi ta ljubav je vječna ona ostaje kaže pavao sad imamo i vjeru i ufanje i ljubav to troje ali najveća je među njima ljubav jer ona ostaje kada prođe sve kada zamre sve, kad se sruši sve, ostaje jedino ljubav. Ona je vječna, ona je neprolazna, ona jedina ima, ona je u temelju egzistencije. Ako hoćemo, ona je egzistencija sama. Kaže Pavao, što mi vrijedi? Da ja kuham ručak iz dana u dan, bez te mrvice ljubavi, što ti vrijedi kuhati, odrađuješ? Da sam na tom poslu, kojem jesam, bez ljubavi, bez nekoga, eto, treba mi novac i šta ćeš, takvo je teško, je vrijeme i to sve je i to sve stoji, ali bez ljubavi pitamo se, pa šta će ostati od toga, od posla? Novac će proći, će proći, i brige i problemi. Što će ostati? Neće ništa ostati, jer nema ljubavi. S tobom sam u braku toliko i toliko... Što to znači bez ljubavi, ako unutra nije ljubav? Predajem na fakultetu najvažnije predmete. U njih uneseš ljubav, u te odnose, u tu djecu, preneseš im koliko ti znače i koliko ih voliš. Oni će to pamtiti. Po čemu nas ljudi pamte? Po velikim dijelima. Jesu, povijest pamti, osvajanja, ratove, u čemu najviše pamtiš čovjeka po dobru koje ti je učinio po ljubavi koju ti je iskazao to se toliko duboko ureže u tvoju svijest i u tvoje srce da znaš ovom, ovom, ovaj čovjek mi je iskazao dobrotu i ljubav pavao kaže kad bi sve imao čak i vjeru čak i duhovne darove koje mi je obilovala korinska zajednica pa čovječe, što ti to vrijedi ako si ogorčen, pa osuđujem, pa odbacujem, pa proglašavam druge ovakvima, onakvima? Što ti to vrijedi? Lako mi, pod navodicima, pravovjerni, ispravni koji smo unutra, prelako i prebrzo sudimo i osudimo one, pod navodicima, vani. Prelako se stavimo u ulogu suca i prosuđivača svega i svakoga misleći da znamo i onda sudimo s visoka za to u pobožne fraze i zaboravimo na onu rečenicu samo je jedan zakonodavac i sudac a tko si ti da sudiš bližnjega Pala mi je napamet misao dok sam na početku promatrao vas i vidim kako ljudi prolaze i hodaju i već polako pa pitam se pa dobro što ti ljudi hodaju dok je misa negdje u srcu već nekako lagano nazire osuda tako lako pitam se jel to ljubav u mome srcu Hoću li im ja određivati prstom kao što bi mi najradije htjeli za ono što nam se ne sviđa u crkvi, pa bi htjeli uzeti mač i sasjeći i odrediti po svom zakonu kako treba biti koliko god bili u pravu i određivati drugima što trebaju učiniti i kako se trebaju ponašati jer tako treba, jer u suprotnom nije dobro. I onda tako lako taj prst krene prema drugom da zaboravim što je to u mom srcu. To, naravno ne isključuje onu reći iz ljubavi, opomenuti iz ljubavi. Ljudi možda nije dobro hoda tako tijekom mise, ali u mom srcu ako je osuda, ako je gorčina, ako je frustracija, ja sam izašao iz ljubavi, ja ne ljubim. Meni može gospodin reći bravo, to si odlično rekao, ali bez ljubavi što mi vrijedi da ja govorim soltara najveće istine vama, izričem ih ali bez ljubavi ili u ispovjedonici točno mi svećenici imamo to iskustvo, znamo kada smo nekom čovjeku nešto rekli istinu sam mu rekao ali sam ja rekao srezala ga je ta istina, uništila ga je otišao je, izgubljen i kad mu kažemo s ljubavljom dođe do srca uđe u srce ništa tako čovjeka ne može mijenjati i ozdravljati i voditi prema dobru kao ljubav koju primi ništa nas tako se duboko ne tiče kao to a opet ništa tako lako ne zaboravimo kao to ništa tako lako ne zapustimo kao to ode nam pažnja na druge stvari na druge ideje a zaboravimo Kristovu oporuku s posljednje večere, novu vam zapovjedajem. Ljubite jedni druge, kao što je Krist, kao što sam ja ljubio vas. Sveti Filip Neri, kada je trebao napisati pravilo za svoju novu zajednicu, pitali su ga onda, dobro, gdje je to tvoje pravilo? Koliko si pravila napisao? Došao je papa, biskupi. On je onako ponizno ustao i rekao, sveti oče, da bi se poslušalo, nije potrebno puno pravila. Ja sam izabrao jedno, ljubav. Sveti otac se digao i rekao, ti ćeš biti kardinal. On kaže, ne, ne treba mene biti kardinal, ja ću radije raj. Radije biram ljubav, a to je, to je raj, to je život vječni. Dao, dragi Bog, da ta poruka evanđelja kroz slavlje svete mise, koja je najvrhu, najveći, najsavršeniji, najpris, naj, naj, naj ljubavi što može biti, uđe u naša srca, da sve ta priča s koju primimo, koju primamo, ražari srca, preoblikuje ih u ljubav, da u našem srcu bude ono što je srce crkve a to je ljubav koja gori koja se daje koja je što sličnija onoj Kristovoj